Izvolite. Hvala. Kazalište slijepih i slabovidnih Novi život postoji već 60 godina. Prvo je takvo kazalište u svijetu. Uspješno pomiče granice i ruši predrasude. Vojin Perić, njegov je član već 32 godine. Halo, kazalište. Inficirao sam se kazalištem i zapravo još uvijek sam inficiran, još uvijek sam pod navodnicima bolestan i dobro je da jesam i eto, ta proizvodnja iluzija zapravo mi odgovara i zapravo je nešto gdje sam se ja našao. U kazalištu Novi život Vojin je unatoč nemogućnosti vida afirmirao i dobio status glumca u Hrvatskom društvu dramskih umjetnika. Od vođenja kazališta i bavljenja glumom danas živi. Ne mogu reći da živim bogato, ali živim vrlo zadovoljno, tako da ne bi se mijenjao za neki plaćeniji posao. Teatar trenutno priprema novu predstavu, a projekt vodi dramaturginja Ana Prolić, s kojom surađuju već duži niz godina. Ja bih ih nazvala vrlo profesionalnima i vrlo odgovornima, čak nekada je puno lakše raditi s njima nego sa profesionalnim glumcima. Ravnatelj kazališta, glumac, režiser, predsjednik Saveza slijepih, muž i otac samo su neke od svakodnevnih uloga Vojina Perića. Ali on je mnogo više. Briljantan, šarmantan, elokventan. Pa ja bih rekla da je Vojin jedna ovako vrlo zanimljiva i borbena ličnost. Vojin je i direktor Međunarodnog festivala kazališta slijepih. Najnovija kazališna uloga Molijerova Škrca osvojila je publiku. Škrtac je kompleksna uloga, ja sam je tako i prihvatio, dakle to je jedan stari škrtac kojem ja po dobu možda jesam već malo tu, ali po mentalitetu nisam, pa mi se trebalo malo prilagoditi. Trebalo je savladati te gegove, nekakve škrtaške, te položaje glave, tijela i tako dalje. Svoju sljepoću ne smatra hendikepom, no svjestan je svojih granica. Iako je puno postigao za svoje kazalište, neispunjena želja mu je vožnja automobila. Konobarica je bila slabovidna. Kad je mene vidjela, vidio je se popravio. Progledala. Dobila odmah volju za životom. No, njegov moto je, kako i sam kaže, biti običan i u tome odličan.